bismo opisali svijet oko nas. Nepravde, prevare, kriminal, nemoral, vračarstvo, manjak empatije, globalno zagrijavanje, zagađenje, zemljotresi, poplave, bolesti, ratovi. Svijet se mijenja sa lošeg na gore. Jesmo li u zadnjim danima ovog svijeta? Hoćemo li se sami uništiti ili će Bog uništiti ovaj svijet? Hoće li itko preživjeti? Kako Biblija opisuje zadnje dane? Citat proroka Amosa kaže: ništa ne čini Jahve Gospod, a da osnove svoje ne otkrije slugama svojim prorocima. Odgovore na bazi biblijskih citata pronađemo sami, svako za sebe. Prvo, ljudi će se pokvariti. A ovo znaj, u posljednjim danima nastaće teška vremena. Ljudi će biti sebeljubni, ljubitelji novca, umišljeni, oholi, psovači, nepokorni roditeljima, nezahvalni, nesveti, bez ljubavi, neoprostivi, klevetnici, razuzdani, goropadni, prezirači dobra, izdajnici, tvrdoglavi, bahati, ljubitelji požude mjesto ljubitelji Boga. Oni će sačuvati vanjski oblik pobožnosti, iako su se odrekli njezine sile. Takvih se ljudi kloni. Mnogi će se tada sablazniti, izdavat će jedni druge i mrzit će se među sobom. Zli pak ljudi i vračari napredovat će sve više u zlu, kao zavodnici i zavedeni. Jer znam mnoge vaše zločine i vaše grijehe pregoleme. Tlačite pravednika, primate mito, odbijajući siromaha na gradskim vratima. Mudrac šuti u ovo vrijeme, jer vremena su tako zla. Drugo, pojavit će se lažni proroci. Dok je zatim na Maslinskoj gori sjedio, pristupiše k njemu učenici, nasamo govoreći: reci nam kada će to biti i koji će biti znak tvojeg dolaska i sašetka svijeta. Isus im odgovori: pazite da vas tko ne zavede. Mnogi će doista doći u moje ime i govoriti: ja sam Krist, i mnogi će zavesti. Ljubljeni, ne vjerujte svakom duhu, nego provjeravajte duhove, jesu li od Boga, jer su mnogi lažni proroci izišli u svijet. Treće, ljudi neće primijetiti dolazak kraja ovog svijeta. I kao što bijaše u dane Noine, tako će biti i u dane Sina čovječijeg. Jeli su, pili, ženili se i udavali, do dana kad Noa uđe u korablju i dođe potop i sve uništi. Slično kao što bijaše u dane Lotove. Jeli su, pili, kupovali, prodavali, sadili i gradili. A onog dana kad Lot iziđe iz Sodome, sapljušti s neba oganj i sumpor i sve uništi. Tako će isto biti u dan kad se Sin čovječiji pojavi. Četvrto, narodi će se sukobiti. A čućete za ratove i za glasove o ratovima. Pazite, ne uznemirujte se. Doista treba da se to dogodi. Ali to još nije svršetak. Narod će ustat protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva. Peto, bit će zemljotresa, bolesti i gladi. Jaki potresi bit će posvuda, bit će glad i kuga. Šesto,
pojavit će se nebeski znaci. I bit će znaci na suncu, mjesecu i zvijezdama, a na zemlji bezizlazna tjeskoba naroda, zbog huke mora i valovlja. Izdisat će ljudi od straha i iščekivanja onoga što prijeti svijetu. Doista, sile će se nebeske poljuljati. A odmah nakon nevolje onih dana sunce će pomrčati i mjesec neće više svjetljeti i zvijezde će s neba padati i sile će se nebeske poljuljati. Zvijezde nebeske i prilike zvijezdane zaustavljaju svjetlo svoju. Sunce se mrači kad izlazi i mjesec ne blista više u svojemu sjaju. Nebesa ću potresti, maknut će se zemlja s mjesta od srdžbe Jahve nad vojskama u dan kad se izlije gnjev njegov. Sunce će se pretvoriti u tamu i mjesec u krv, prije nego dođe veliki i strašni dan Gospodnji. 7. Narod će biti u strahu. Izdisat će ljudi od straha i iščekivanja onoga što prijeti svijetu. 8. U svijetu će se propovijedati dolazak Božje vladavine. I propovijedat će se ovo evanđelje kraljevstva po svim svijetu, za svjedočanstvo svim narodima. Tada će doći svršetak. Mnogi će se očistiti, izbijeliti i pročistiti, a zli će činiti zlo i nitko tko je zao neće to razumjeti, ali oni koji su razboriti razumjet će to. 9. Ljudi će se ismijavati vijesti o Božjem kraljevstvu. Znajte ponajprije ovo: u posljednje će se dane pojaviti podrugljivi izrugivači, povodit će se za svojim požudama i pitati što je s obećanjem njegova dolaska, jer i otkad oci pomriješe, sve ostaje kao što bijaše od početka stvorenja. 10. Velika nevolja će doći iznenada, a o onom danu i času nitko ne zna, pa ni anđeli nebeski, ni sin, nego samo Otac. Zato i vi budite pripravni, jer u čas kad i ne mislite, Sin čovječji dolazi. Pazite na se, da vam srca ne otežaju u proždrljivosti, pijanstvu i u životnim brigama, te vas iznenada ne zatekne onaj dan, jer će kao zamka nadoći na sve žitelje po svoj zemlji. Stoga budni budite i u svako doba molite da uzmognete umaći svemu tome što se ima zbiti i stati pred Sina čovječijeg. A o vremenima i razdobljima, braćo, ne treba da vam se piše, jer i sami dobro znate da Gospodnji dan dolazi baš ko lopov u noći. Kad budu govorili mir i sigurnost, tada će ih iznenada zadesiti uništenje kao porođajni bolovi trudnu ženu i neće umaći. Hoće li itko preživjeti? Svi što prizivaju ime Jahvino spašeni će biti, jer će na brdu Sionu i u Jeruzalemu biti spasenje, kao što Jahve reče, a među preživjelima oni koji Jahve pozove. Dakle, ne spavajmo kao što ostali spavaju, nego bdimo i budimo trezveni, jer oni koji spavaju noću spavaju i oni koji se opijaju noću se opijaju, ali mi koji pripadamo danu budimo trezveni i na grudi stavimo oklop vere i ljubavi i stavimo kacigu, nadu u spasenje, jer Bog nas nije namenio na gnjev, nego da steknemo spasenje kroz našeg Gospoda Isusa Hrista, koji je umro za nas
da bismo bilo da bdimo ili da spavamo živeli zajedno s njim. Kako možemo preživjeti? Prvo, priznajmo naše grijehe i pokajmo se. Zato još govori Gospod: obratite se k meni svijem srcem svojim, i posteći, i plačući, i tužeći. I razderite srca svoja, a ne haljine svoje, i obratite se ka Gospodu Bogu svojemu, jer je milostiv i žalostiv, spor na gnjev i obilan milosrđem, i kaje se od zla. Drugo, prihvatimo i slijedimo Božjeg Sina. Isus mu reče: ja sam put i istina i život. Nitko ne dolazi k Ocu osim po meni. Treće, napustimo pogrešan način obožavanja Boga. Onda sam čuo jedan drugi glas neba kako govori: izađite iz nje, narode moj, da ne budete saučesnici u njenim gresima i da vas ne zadese njene nevolje, jer su se njeni gresi nagomilali do neba i Bog se setio njenih nepravednih dela. Kako znati koji je ispravan način obraćanja Bogu? Neka knjiga zakona bude na ustima tvojim. Razmišljaj o njoj danju i noću, kako bi vjerno držao sve što je u njoj napisano. Samo ćeš tada biti sretan i uspjećeš u pothvatima. Nisam li ti zapovjedio? Odvaži se i budi hrabar. Ne boj se i ne strahuj, jer kuda god pođeš, s tobom je Jahve, Bog tvoj. Blago čovjeku koji ne ide na vijeće bezbožničko i na putu grešničkom ne stoji i u društvu nevaljalih ljudi ne sjedi, nego mu je omilio zakon Gospodnji i o zakonu njegovu misli dan i noć. Živimo u skladu sa Božjom voljom. Objavljeno ti je, čovječe, šta je dobro, što Jahve traži od tebe. Samo činiti pravicu, milosrđe ljubiti i smjerno sa svojim Bogom hoditi. Tražite Jahvu dok se može naći. Zovite ga dok je blizu. Nek bezbožnik put svoj ostavi, a zlikovac naume svoje. Nek se vrati Gospodu koji će mu se smilovati, k Bogu našem, jer je velikodušan u praštanju. Jesmo li u posljednjim danima ovog svijeta? Koliko se ovih nabrojanih znakova već ispunilo? Primijetimo, neki znakovi nagovještavaju veliku nevolju, a neki opisuju njen tok. Jedno je sigurno, svaki znak će se, ako već nije sigurno, ispuniti. Kao što daždi i snježi s neba bez prestanka, dok se zemlja ne natopi, oplodi i ozeleni, da bi dala sjeme sijaču i kruha za jelo, tako se riječ koja iz mojih usta izlazi ne vraća k meni bez ploda, nego čini ono što sam htio i obistinjuje ono zbog čega je poslah. A kralju vjekova, besmrtnome, nevidljivome, jedinome Bogu čast i slava u vijeke vjekova. Amen.